Nikola Lakić, bivši učesnik realitija Paravi, imao je sreću da svoju srodnu dušu sretne upravo u ovom reality show programu. Naime, Aleksandra Tasić Coka uspela je da ukrade srce ovom popularnom reality futbaleru. Ta ljubav je izrodila najlepši dar koji su mogli da dobiju, sina Lazara. Nikola je očigledno vrlo ponosan na svoju suprugu i sina prvenca sa svim svojim pratiocima na društvenim mrežama fotografiju na kojoj je on sa svojim sinom u naručju. Nikola je napisao ispod fotografije suočavanje sa samim sobom. Ova slika raznižila je mnoge pratioce, pa su komentari ispod nje samo najlepši mogući.